Susret se igra na nacionalnom stadionu Sjeverne Makedonije, areni Toše Projevski. Vrlo lijepo zdanje koje prima 33.000 gledatelja. Lijepo je popunjena arena Toše Projevski. Ovo inače nije stadion Škupija. Na neki način i oni su ovdje gosti. Škupijeva stadion nalazi se na Čairu, dijelu Skoplja, udaljenom 3 do 4 km od ove Toše Projevski arene. Taj stadion na Čairu ne zadovoljava propise UEFA i to je glavni razlog zašto se ova utakmica igra u ovoj areni. Što se tiče Dinamovih navijača, Maksimirski klub je zaprimio kaznu disciplinske komisije UEFA koja se odnosi na izgrede u onom susretu protiv Sevilje na Sanchez Pizjuanu. Osim novčane kazne, klubu je zabranjena prodaja ulaznica vlastitim navijačima za prvo sljedeće gostovanje, a to je ovaj ogled protiv Škupija. Naravno, to je tako službeno, to su propisi koje treba poštovati. Neslužbeno razne su mogućnosti i navijači se uvijek nekako snađu da bi bodrili svoj klub. Prema informacijama koje sam dobio, stiglo je nešto Dinamovih navijača u Skoplje. Naravno, sve nas je zanimao sastav Dinama u večerašnjem susretu. Vjerujem da će nam to režiseri ovoga prijenosa i prikazati na onoj grafici. Ako ne, ja ću vam to vrlo brzo izdiktirati. Glavni sudac večerašnjeg ogleda je Danac Jakob Kehlet, 41-godišnjak, dosta je sudio utakmice Europske lige. Evo nam sastava Škupija. Jedna je promjena u momčadi Goceja Sedlovskog u odnosu na utakmicu u Maksimiru. Bio je na to primoran Sedlovski. Nema onog neugodnog Senegalca Danfe koji je ozlijeđen. Zamijenio ga je Reinaldo Cefas, igrač koji je ušao u nastavku u Maksimiru i postigao onaj pogodak za 2-2. Još s njim su u napadu Alžirac Hamidi i Adetundji. Evo nam sastava Dinama. Dinamo će igrati u sustavu 4-2-3-1. Ljubičić će biti na lijevoj strani, Perić i Lauricen stoperi. Zatim Ristovski desno. Ovako je to prikazano na ovoj grafici, no to neće biti tako. Saznao sam pouzdano iz Maksimirskog kluba. Dinamo će biti u sustavu 4-2-3-1 sa Ademijem i Mišićem na dva zadnja vezna. Oršić će biti lijevo, Špikić desno, Luka Ivanušec u sredini i u vrhu napada Bruno Petković. Mnogi su se pitali hoće li u ovom susretu Ante Čačić zaigrati sa dvojicom onih pravih klasičnih napadača i sa Brunom Petkovićem i sa Josipom Drmićem. Ipak Petković je danas dobio prednost. Josip Drmić igrao je prije nekoliko dana u prvenstvenom ogledu u Koprivnici protiv Slaven Belupa i to je bilo odlično i vjerujem da ćemo ga vidjeti u nastavku susreta. Prva utakmica završila je 2-2. Dinamo je tijekom čitave ove sezone, ove prve 4 utakmice imao dosta loša otvaranja, dosta loše ulaske u susrete i nadamo se da se to večeras neće ponoviti. Dinamo igra ovim svojim gostujućim bijelim dresovima u Koprivnici. To je bilo sretno za 3 poraza ima Sedlovski. Prvi udarac iz kuta za Dinamo. Ubacivanje u sredinu, došao je do tu lopte. Nesigurnost tamo. Još jednom ubacivanje u sredinu i nažalost ne uspijeva do te lopte doći, čini mi se, Perić. Prema sredini, prema Ivanušicu i Petkoviću. Nije to završilo kod njih, a sada u ovoj fazi u ovakvoj igri najopasniji je Škupi. Adetundji traži tamo na drugoj strani Hamidija. I dalje Hamidi, brani to Livaković. Ima prostora u sredini za Mišića. Mišić je prevario jednog igrača, pokušao odigrati ovdje za Ivanušica. Greška obrane Škupija, povratna u sredinu. Petković brani Naumovski i dalje Petković radi pritisak, ali hvata to na kraju. Bježi lopta Ivanušecu. Će li uspjeti ovo zatvoriti Ljubičić? Sada je opasno, hita tamo po desnoj strani, traži drugi put i na sreću ne pogađa ovo.
Ljubičić, sada nešto više prostora za tranziciju Dinama. Hoće li ta lopta doći do Petkovića? Petković u sredini je, Ivan Ušec ide 1-1 protiv Novomorskog Bruno Petković, ali ušao je Menalo umjesto Špikića. Još nekoliko vrlo kvalitetnih igrača na klupi ima Ante Čačić, Josip Drmić, zatim Baturina. Evo sada nešto više prostora, prvi put kod lopte Menalo. Menalo kreće prema sredini, u sredini tamo sam je! I Dinamo ima 1-0, nema zaleđa. U ovom dijelu igre ovako se često zna priključiti Arjan Ademi. Ali pohvale i za Antu Čačića, ubacio je u poluvremenu Menala koji je tu krenuo prema sredini, odigrao prema Ademiju i evo, bolje otvaranje nismo mogli zamisliti. Zaboravila je tu obrana Škupija na Ademija. Ademi je bio strijelac i u Zagrebu protiv Škupija. Provukao je tu Menalo loptu do Ademija. Lopta prema Petkoviću, spuštena je zastavica. Petković na drugoj vratnici. Prošao je Petković, sada dosta prostora za Petkovića, u sredini je Ivan Ušec, odlučuje se Petković to odigrati prema Menalu, priključio se i Ristovski, u sredini je Petković koji ne uspijeva doći do ove lopte. Ademi je ukrao ovu loptu, ali opet je lopta u posjedu Škupija. Ademi mora biti oprezan, Ademi... Vjerujem da je ovo posljednji pokušaj kojeg će dopustiti Kehlet. Sada prilika za kontru Dinama i sada je sudio kraj Jakob Kehlet. Ništa ne zamjeramo, ljuti se ovdje Perić, ali nebitno. Dinamo je u trećem pretkolu Lige prvaka i Dinamo će igrati protiv Ludogoreca. Prva utakmica trećeg pretkola na rasporedu je 2. ili 3. kolovoza. Dinamo će gostovati u Bugarskoj, uzvrat je na Maksimiru 9. kolovoza. Ljute se sada ovdje još i Ademi, Ljubičić i Menalo, ali to je nebitno. Dinamo je pobjedio u Skoplju